Klapa Puntamika i Klapa Mali Iž premijerno predstavljaju Sentimento. U Slavonskom Brodu otvoren Biergarten Kuća piva. Crvena jabuka emotivnim koncertom oduševila slovensku publiku. Prerani odlazak bivše pjevačice Srebrnih krila Vlatke Grakalić. Premijera spota Noć izvodi Lili Gee. Pokaži mi tu malu di stanuje duga i kroz snove projdi, probudi tišinu. Reci kojim putem poš do usnulih zvijezda, da dotaknem zoru bljeskom tvoga sjaja. Napunit će plime nebo morem sile, za lampa će gromi ka za sudnjeg dana. Dotaknut će prsti žice, vitre i korente, probudit će zorom plavom one stare sentimente. Kada čuješ sentimento, pustine te pisma nosi obalama ovim zauvijek. Priko mora do Tvoškoja i Eresa Jugavova, sve u žance času duši. Priko mora do Tvoškoja i Eresa Jugavova, sve bonace času duši. Pa sivaju dani librima života, sve od prve riči pa do zadnje strane. Neće ni sudbina, ta stara sirota, ugasiti naše note, ukrasti nam dane. Kada čuješ sentimento, pustine te pisma nosi obalama ovim zauvijek. Priko mora do Tvoškoja di je vesla ljubavova, sve u žance času duši. Priko mora do Tvoškoja di je vesla ljubavova, sve bonace času duši. Kada čuješ sentimento, pusti nek te pisma nosi obalama ovim zauvijek. Priko mora do Tvoškoja i Eresa Jugavova, sve u žance času duši. Sve bonace času duši. Već nekoliko godina nezaobilaznoj ugostiteljskoj adresi poznatoj Brodskoj kući piva sada se pridružio i novo otvoreni Biergarten. Ova kuća piva je donijela jednu značajnu promjenu u ovoj ulici. Nekad se ova ulica zvala Pijana, a polako se vraćamo na one stare dane slave i mislim da će biti pun pogodak kako za građane grada Slavonskog Broda, a pogotovo za one koji će doći kao gosti u grad Slavonski Brod. Danas smo posebno sretni jer evo nakon par mjeseci, odnosno cijelo ljeto radova, smo uspjeli dovesti kraju ovu priču koja je doista malo unikatna, ali je doista slatko i prekrasno ispao taj Biergarten koji u sklopu i Garten Food, a to je naša kuhinja koju malo baziramo tu nacionalnu hranu od ražnjeva, koljenica, pivskih rebarca i tako dalje, koje se naravno sljubljuje sa pivom i to je u biti ta neka naša mašta i naša priča. Uz pivsku hranu i slastice te izvrstan izbor piva, njihova priča uključuje i kolekciju pivske u potpunosti ekološke kozmetike Hope. I kuća piva sama i Biergarten i tu već imamo nekih svojih 10-15 licenci nekih brendova i volimo imati svoju neku priču. Između ostalog smo napravili i to neko prvo brodsko pivo, pa evo sad je došla druga generacija i na kraju smo ipak osmislili u suradnji sa kolegicom koja je naša brođanka Mirta Lozančić, koja ima prekrasnu tvrtku na Lošinju. Osmislili smo u biti da možemo izvući kozmetiku na bazi hmelja i na tom smo radili skoro godinu dana i na kraju smo, wow, uspjeli to. Hmelj je znači ne samo biljka bez koje nema omiljene namirnice kod Hrvata piva, dakle jedna izuzetna ljekovita biljka koja sadrži cijeli niz vitamina, antioksidanasa koji podižu imunitet, ali isto tako što mnogi ne znaju, znači usporava proces starenja. Jako mi je drago da smo evo došli do toga da je danas brodska kozmetika ovdje zasjela u ovom izlogu. Doista smo ponosni jer je to prva hrvatska kozmetika na bazi hmelja i mislim da je prekrasna stvar. Evo do sad kome smo god nudili, probavali, ljudi su doista oduševljeni, a svi znamo da je hmelj izuzetno zdrava priča. Osim domaće kozmetike od hmelja, kuća piva i Biergarten mogu se pohvaliti i vlastitim brodskim pivom broj 2, koje je za njih skuhala ekipa Funky Bruverija. Ideja je došla od gospodina Špalata vezano za kuću piva, da ima svoje specijalno kraft pivo samo u kući piva i evo, tako smo se našli, malo dogovarali recept, prihvatili njegove ideje i skuhali brodsko pivo. Pa za sad su reakcije jako pozitivne, znači nismo baš nešto osobno previše čuli o tome, ali sama potrošnja i konzumacija govori da je jako dobro prihvaćena. Da cijela pivska priča ostane u potpunosti domaća, pobrinula se brodska umjetnica Maja Jagodić, koja je inspirirana bajkom oslikala prvo mural zgrade Beer Fooda, a potom tu ideju prenijela i na etiketu brodskog piva broj 2. Mural je u biti početak bio i gospodin Željko je smišljao šta bi mogao staviti na novo brodsko pivo broj 2 i onda je rekao ovo bi bio pun pogodak ovaj mural koji je rađen i tako je na kraju i završio na etiketi. Evo, meni je jako drago što sam ja dio te jedne priče i što mi je gospodin Željko Špalat dao priliku da se kreativno izrazi. Pivska tradicija nastavlja se novim izdanjem Brodskog festivala piva, koji je prije par godina i pokrenula kuća piva, a gdje će se predstaviti domaći pivari, pionir kraft piva Bošnjak, te brodske pivovare Popster i Funky Bruveri. 6. godinu održavamo i festival piva vezan uz Katarinski sajam u gradu Slavonskom Brodu, koji se uvijek održava za Svetu Katu i to je jedna dodatna ponuda koja se pojavila na Katarinskom sajmu i koja je imala vrlo dobru prođu kod gostiju koji su dolazili na Katarinski sajam. Ove godine će to biti ovdje u novom prostoru koji ima, koliko sam dobio informaciju, negdje 230 sjedećih mjesta. Pogotovo će to biti interesantno u proljeće, ljeto, jesen i to, ali radit će i preko zime, tako da evo, i brođani, ali i svi turisti koji dolaze u grad Slavonski Brod imat će gdje uživati u dobrom jelu i dobrom piću. Mariborska publika dugo je čekala Crvenu jabuku, a ona joj se odužila trosatnim, emotivnim nastupom u festivalnoj dvorani Lent. Prvi koncert poslije 2 godine, dakle, u Sloveniji, sve što smo trebali raditi, jer to se otkazano, ovo je prvi koncert, dakle, hvala ljudima koji su bili uporni. To je prvi u nizu koncert Maribor koji će biti, dakle, Bebek će biti za nas u 12. mjesecu i, dakle, nešto su ljudi pokrenuli i jako lijepo od njih. Crvena jabuka je prošle godine obilježila 35 godina postojanja albumom s pjesmama posvećenih Sarajevu, gradu iz kojeg su potekli i u kojem su 1985. nastali, ali i aktualnim albumom Tvrđava, čiji su se singlovi, pokazalo se sada i u Mariboru, vrlo brzo pretvorili u koncertne adute. Tvrđava je jedna životna priča, dakle, nikad ne treba čitat knjigu ni gledat film, pa bukvalno gledaš riječ govore. Ono što ja mogu reći, Tvrđava je jedan simbol, dakle, kad su ovakva vremena, dakle, treba ti jedna tva Tvrđava gdje ti je ljubav, dakle, gdje je ono nešto što je tvoje, dakle, pošto ja širok čovjek i dakle, meni su svi ljudi, moja Tvrđava, cijela planeta zemlja, moja Tvrđava. A Tvrđava je pojam nečega jakog, što ne može, dakle, kako pjesma kaže, i gorila, i sve je preživila, i ratove, i svatove, i uvijek će ostati bedem i ljubavi, dakle, na planeti zemlja. Ljubav je nezaobilazni motiv u pjesmama Crvene jabuke, koji njihova publika u trenutku prepoznaje i prenosi dalje, bez obzira na godine i prethodne iskustva. To se prenosi vjerojatno familijarno, dakle, bude majka, baka, ako je mlađa, ili baka, mama i čerka ili unuka, dakle, na koncertu. Pa puno to ovo traje 36 godina, 37 godina, tako da to viđamo često, nije to samo Maribor, to je gdje god sviramo, dakle, od Balkana, Evrope, Amerike, Australije i tako. Zašto ih publika voli i prati sada već 36 godina, Crvena jabuka pokazat će 14. prosinca u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu, gdje će s publikom proslaviti sve svoje uspješne godine. Vlatka Grakalić, bivša pjevačica grupe Srebrna krila, preminula je nakon kratke i teške bolesti u Norveškoj u 48. godini života. Vlatka je u Srebrnim krilima pjevala od 1994. godine. Snimila je s njima 3 studijska albuma, od kojih je posljednji Nebo vidi, nebo zna objavljen 1998. godine. Među pjesmama koje je pjevala ističu se hitovi Ljubav je za ljude sve, O kako se ludo osjećam, te Božić dolazi. Vlatka se nakon smrti frontmena Srebrnih krila Mustafa Ismailovskog Muca posvetila solo karijeri i 2008. nastupila na Dori s pjesmom Kaži mi.